odmah najavio je protjerivanje dijela ruskih diplomata na neke brojne države članice EU. Tako je, no dok nemamo neke konkretnije informacije vam ne mogu ništa komentirati, osim da se solidariziramo. I sad zapravo pitanje je jel radimo to zato što se solidariziramo ili radimo to zato što se neki diplomati bave djelatnostima koje nisu u opisu njihovog posla. No kažem, dok nemamo podrobnije informacije, ne bi komentirali. Imamo evo ublažavanje mjera, postoje maske zapravo samo u zdravstvenim ustanovama i nekim drugim mjestima, je li to logičan korak? Znači, po meni su tu dva segmenta. Prvi je onaj stručni. Ja se nadam da tu postoji neka stručna opravdanost da se u takvom smjeru ide. S druge strane, u većini europskih zemalja, evo daću Francusku kao primjer, još prije mjesec dana gotovo sve su mjere ukinute, na snazi su samo maske koje se nose u javnom prijevozu. I na kraju dana, barem do sada, iako su bile važeće mjere, mnogi naši građani ih nisu prakticirali. Dakle, mogli ste otići u kafić, stvarno bi rijetki nosili masku kada se kreću ili kada jedu na toalet, dakle, to su više bile iznimke nego pravila. Kako vi komentirate ovaj propast, čini se, obnove zgrade Sabora, taj najaktivniji izvođač iz Kompo i svega, jer možda više nije isplativo, ali sad se to sve naravno promovira, pitanje što s tim bespovratnim sredstvima, može li se to uopće iskoristiti, nekako sve dovedeno pitanje? Pa mi inače imamo problem sa tim bespovratnim sredstvima, to smo vidjeli i u obnovi, to vidimo i sada u rekonstrukciji zgrade Hrvatskog sabora. Ono što je nama najbitnije je da svi koji borave u zgradi Hrvatskog sabora su sigurni, dakle da statički i na svaki drugi tehnički način ova zgrada udovoljava uvjetima, jer ne daj Bože da se dogodi još jedan potres, da ne bude žrtava i puno veće štete. Ja se nadam da ćemo uspjeti dohvatiti ovaj rok i da ćemo moći iskoristiti europska sredstva koja su na raspolaganju, a jasno mi je s druge strane da je izvođač preispitao svoju cijenu, jer i zbog rata u Ukrajini i drugih okolnosti građevinski materijal je jako porastao cijena. Ministar Beroš i ovi izvidi koji su pokrenuti po anonimnoj prijavi, očito ne po izvješću državne revizije, što to pokazuje? Pa to pokazuje valjda da država sama ne vjeruje u svoje institucije. Naglašavamo koliko je povjerenje u institucije je jako bitna stvar i naše građane stalno ohrabrujemo da vjeruju institucijama, dok s druge strane država šalje jednu krivu poruku, a to je da ne postupa po nalazu revizije, već postupa po anonimnoj prijavi. Da se razumijemo, po anonimnim prijavama treba postupati, ali mislim da bi nalaz državne revizije trebao biti ono crveno svjetlo, odnosno bi trebao biti neki alarm prema kojem bi se prije svega trebalo postupati. Jer nije to samo slučaj Beroša, državna revizija, kada nađe nepravilnosti, mislim da odmah inspektorat, DORH i ostali koji trebaju bi trebali činiti izvide i otvarati istrage. Trebala rekonstrukcija Beroša? Pa po meni bi trebala, i ne samo Beroša, nego recimo ministricu poljoprivrede koju vidim da se više ne spominje u medijskim natpisima. Naime, u poljoprivredi smo izuzetno reaktivni. Ako je prošli ministar poljoprivrede ošao zbog sumnje u koruptivna djela, ova bi ministrica trebala otići zbog nesposobnosti, jer vidimo u kakvom je stanju poljoprivreda, vidimo da, nažalost, zbog agrometeoroloških prilika i zbog krize u Ukrajini zaista dolazi u pitanje koliko smo samodostatni u proizvodnji žitarica. Ministar Paladina, kako vam se činilo njegovo objašnjavanje jučer? Zapravo od njega nismo uspjeli ništa vidjeti osim tih objašnjavanja o imovini, imovinskoj kartici, zapošljavanju supruge. Pa dakle, on kaže da je puno radio i često riskirao. To me podsjeća na opravdanje također nekih ljudi 90-ih godina kad su na pitanje isto tako u ogromnu imovinu koja se valjda stvorila preko noći rekli, pa znate, dok su se drugi veselili, mi smo radili. Tako je valjda radio i ministar Paladina i njegova supruga. A sad bez šale, zaista ne znam što rade poznati senzori našeg premijera da uopće predloži takvog ministra. Samo niže afere, a od obnove i dalje ni ovo. Jer vjerujete da će on potegnuti u narednim mjesecima? Što je vjerujem da će? Da će on potegnuti u narednim mjesecima, što se tiče njegovog restora. Hoće biti što je vjerujete? Pa gledajte, ja volim biti optimist. Ja bih volio da bude obnove, prije svega zbog hrvatskih građana koji tu obnovu čekaju, zbog novca koji moramo utrošiti, dakle vrijeme nam curi. Zbog toga želim vjerovati da će obnove biti. Kada vidim koji su ministri u vladi, s čime se oni bave i s čim su opterećeni, onda zaista dolazi u pitanje taj moj optimizam, ali evo, volio bih da sam u krivu.